Po 16. put osječki maturanti na posljednji dan srednjoškolskog obrazovanja zaplesali su kvadrilju, tradicionalni dvorski ples, korake kojeg su uvježbavali proteklih tjedana. Bilo je dosta teško, učili smo stalno unaprijed smo učili plese i to sve trebalo je vremena da naučimo. Dosta smo se miješali. Što se tiče toga, dobar je ples, treba se održavati, evo, to je to. Nije bilo teško naučiti pokrete, a ovo je stvarno predivan način za završiti naše školovanje u srednjoj školi. Znači, ostat će lijepo sjećanje. Da, naravno. Na tjelesnom, kao uvježbavali se, pa smo išli na te probe u biti od kvadrile, a kvadrila tak jako zanimljiva. Mislim, ono, druži se, upoznaš nove ljude, tako da jednak super mi je. Na tom plesu petom malo dodamo neku drugu koreografiju, zamijenimo glazbu. Četirjeva su već standardna Strausova glazba, to znamo. A ove godine smo snimili poruku Stop War. I evo, mladi su to prihvatili, nadamo se da će i političari. Ovdje njih oko 1500 u samom Osijeku. I gledajte, ono što je nekako najvažnije, što smo njima poručili, dakle ovo je njihov dan, nek budu sretni, opušteni, nekako su u najboljim godinama života. Danas nek ne misle na sve ono što ih čeka i maturu i probleme, ali zasigurno mogu reći da nam je najveća želja da svi oni, dakle odnosno što veći broj njih ostane u Osijeku, ostane u Osječko-baranjskoj županiji. 2410 maturanata u Osječko-baranjskoj županiji je ovdje danas prisutno, njihov je dan u 6 gradova. Uvjeren sam da će oni svoje životne ciljeve ostvariti u narednom periodu, a čestitam i njihovim roditeljima, bakama, djedama, ali isto tako i profesorima koji su puno učinili u njihovom školovanju da ih usmjere na pravi put onako kako oni to žele. Kvadrilju su prihvatili maturanti, ali draga i njihovim najbližima, jer barem su znali gdje su njihovi sinovi i kćeri, unuci i unuke na posljednji dan škole, točno u podne. Ova sa kapicom. Ova s kapicom je vaša. Da, četvrti, završila je maturantica je u ovoj, kak se zove, jezična gimnazija. Pretpostavljam, sretni danas, ponosan. Kvadrilja kao način završetka srednjoškolskog obrazovanja, vi koji dolazite iz glazbenih voda, što mislite? Da, jako lijepo i nadam se da će se i nastaviti to, da neće ukiniti, ovo je krasno. Preuskućena sam. Znači, sin je tu? Je, sin je ovdje i veselimo se njegovom danu, veselimo se kraju njegovog školovanja. Uživamo mladosti i ljepote. Niko mali, niko. Znači, unuk je ovdje. Jednoga tu je on. Jel djeda ponosan? Kako ne bi bio, nema veće sreće. Bravo, ljudi, čestni, ovo, proširite to. Što je Osječko-baranjska županija i učinila, pa se kvadrilja danas plesala i u Belom Manastiru, Đakovu, Valpovu, Donjem Miholjcu te Našicama. Planovi su, znači, idemo na vikendicu, roštiljamo, zezamo se, zabavljamo se, prisjećamo dobrih trenutaka i stvaramo ih još. A fakultet? I ti su planovi u pitanju. Za mene je medicina, bilo gdje, prvo Zagreb, pa Rijeka, pa Osijek, a dalje ćemo vidjeti. Psihologija, logopedija u Zagrebu. Ono što je važno, evo, jednu poruku dati im da ih sada čeka ili zaposlenje gdje im želi puno uspjeha u budućem poslu, želi im da taj uspjeh i svoj posao i budući život nađu u gradu Našicama, a svim onim maturantima koji su se odlučili za nastavak školovanja, za visoko školovanje, želim svu sreću i ono što je važno reći i što sam im rekao, da se vrate u Našice. I osječke maturante upitali smo za planove, jer pred njima su mjeseci u kojima će donijeti jednu od najvažnijih životnih odluka. Ja bih preporučio svima posao, a sad ovisi da li se njima da mučiti, da li imaju volje i tako to, onda se ide na fakultet. Tako da ono. Što ćeš ti osobno, posao? Pa posao, možda kasnije fakultet, to se ovisi, ali prvo ću posao da. Znaš već što ili? Pa idem u Njemačku, sad sve ovisi, tako da ono, idem kod tetka, tam je obitelj. Ja sam završila srednju školu za veterinarskog tehničara i planiram ići na faks u Zagreb. Filozofski fakultet za pedagogiju ili engleski ili povijesti engleski,
a završio sam ugostiteljsku turističku školu u Osijeku. Znači fakultet? Fakultet, da. To je nešto što te od uvijek zanimalo, ili? Da, od uvijek me zanimala povijest i općenito engleski znam ko hrvatski, tak da će definitivno ići dobro uz fakultet. Sretno! Hvala! Kojim god putem krenuli, neka im je sa srećom, no ovaj prvi korak nakon kvadrilje nije bio pretjerano zahtjevan niti životno presudan. Druženje uz glazbeni program kojim je na lijevoj Dravskoj obali organizirao grad Osijek.